Ove je godine u Hrvatskoj zasnovano 143 posvojenja, što već sada 2023. svrstava među dvije godine s najvećim brojem posvojenja u proteklom desetljeću. Istaknuo je to tijekom boravka u Slavonskom Brodu ministar Piletić, prigodno uz nedavno obilježen Svjetski dan posvojenja. Podsjetit ću da smo prošle godine imali rekordan broj zasnovanih posvojenja, upravo zbog te sinergije terena, rada ostalih resora, mislim prvenstveno na resor pravosuđa, naši stručni timovi, dakle gotovo 200 zasnovanih posvojenja. Ministarstvo se pitanjem posvojenja bori svakodnevno, kaže Piletić, ali naglašava ne izostaje stručna podrška socijalnih djelatnika iz Hrvatskog zavoda za socijalni rad te vladinog povjerenstva za praćenje djece u smještaju i bez odgovarajuće roditeljske skrbi. Jučer sam imao priliku razgovarati s određenim posvojiteljima. Ključna poruka jest da je u Hrvatskoj moguće u kratkom roku zasnovati posvojenje s obzirom na pretpostavke djece koje trenutno mogu krenuti u postupak posvojenja. Mi ih također u evidenciji Hrvatskog zavoda za socijalni rad imamo dakle, gotovo 200 i na taj način zapravo želimo omogućiti onoj djeci bez odgovarajuće roditeljske skrbi toplinu doma koju oni sasvim sigurno zaslužuju. Povećanju broja posvojenja i boljoj podršci posvojiteljskoj zajednici trebale bi pridonijeti izmjene Zakona o socijalnoj skrbi krajem iduće godine. Jedna od inicijativa je proširenje broja socijalnih usluga definiranih zakonom, među kojima je i edukacija za posvojitelje koja bi bila dostupna svakom potencijalnom posvojitelju bez obzira gdje se u Hrvatskoj nalazi. Tu postoji još čitav niz dakle, mogućnosti da i onu djecu koja su smještena u naše ustanove omogućimo također nešto najbliže roditeljskom domu kroz postupak udomljavanja i tu imamo optimistične pokazatelje. Cilj je svoj djeci bez odgovarajuće roditeljske skrbi pružiti toplinu obiteljskoga, a ne državnoga doma, kazao je Piletić, te dodao da imamo porast broja udomitelja specijaliziranih za udomljavanje takve djece. Pokrenuli smo kampanju zajedno sa našim stručnim suradnicima na terenu, sa djelatnicima Hrvatskog Caritasa koji su također aktivno uključili u promociju udomiteljstva i vjerujemo da ćemo tu također imati više nego uspješne brojke s obzirom da gotovo 650 djece još uvijek nalazi se u našim ustanovama i koriste uslugu smještaja. Za sada još ne postoji nijedan oblik sustava u kojemu bi se pomagalo i pružala podrška obiteljima koji su u procesu posvojenja. I posvojiteljima i posvojenoj djeci potrebna je kontinuirana podrška. U registru je 960 potencijalnih posvojitelja, a 188 djece ima ispunjene pretpostavke za posvojenje.